Prapovijest se dijeli na kameno doba, paleolitik, mezolitik, neolitik i na metalno doba, bakreno doba, brončano i željezno. Paleolitik pojavili se praljudi na različitim područjima svijeta. U Hrvatskoj su ostaci života praljudi nađeni u Krapini. Krapinski pračovjek živio je otprilike 100 godina prije nove ere. Praljudi našeg podneblja živjeli su u špiljama i bave se sakupljačkom privredom i lovom. Žive u malim obiteljima, ali se po potrebi udružuju radi lakšeg opstanka. Važno paleolitičko otkriće je vatra. Mezolitik, važan izum mezolitika je luk i strijelo, privređuje se lovom i ribolovom te još uvijek sabiračkom djelatnošću. Špiljske slike također imaju magijsku izgledu, to pretpostavljamo da su nastale radi boljeg ishoda lova. Na tlu Hrvatske nastale ostaci mezolitika vrlo su rijetki, ali postoje na otoku Cresu. Neolitik, pojavljuje se novi oblik privređivanja, ratarstvo i stočarstvo, te lov i ribolov. Ljudi prelaze u sjedilački način života i okupljaju se u rodovi i većeg plemstva. Živjeli su u zemunicama, soljenicama te rijeđe u špiljama. Bakreno u našim se krajevima pojavljuje oko 1800 do 1000 godina prije nove ere. Prvi predmet od baroka dolazi u Europu iz razvijenih zemalja srednje i dalekog istoka, zvonovi i vrčevi, bodeži i sjekirice. Brončano doba dobilo je naziv po slitini bronci sastavljanja 90% bakra i 10% kositra. U nas je poznata bjelogorska kultura od Osijeka, bogata grobnim inventurama, nakit, keramika i oružje. Željezno, osim po figurno oblikovanim predmetima, poznato i po apstraktnom ornamentu, u nas su brojni nalazi iz 7. stoljeća prije nove ere. Japanska kultura, to je Lika, Kaštelska grupa, to je Istra, Daljska grupa, Međurješ, Save, Drave i Dunava i Liburnijska grupa, Sjeverna Dalmacija.